Izašao je kalendar za školsku godinu 2023-2024. Nastava će nakon ljetnih praznika započeti 4. rujna. Prvi praznici po redu su oni jesenski koji će početi 30. listopada i trajati do 2. studenog. Prvo polugodište završit će 22. prosinca nakon čega slijede božični blagdani i zimski praznici, to je njihov prvi dio, a učenici će se u klupe vratiti 8. siječnja. Onda smo par tjedana u školi, pa kreće drugi dio zimskih praznika. On će započeti 19. veljače, trajaće do 23. veljače, a učenici će se u klupe vratiti 26. veljače. Proljetni praznici već su u ožujku i započinju 28. ožujka, te traju do 5. travnja, a učenici će se vratiti u školu 8. travnja. Za maturante će u 2024. škola trajati do 24. svibnja, a svi ostali ostaju u školi do 21. lipnja. Zbog dana antifašističke borbe koji stjedite vikenda, službeni početak djetnih praznika je 24. lipanj.